Dobro jutro, Dobar dan, dobro večer, ovisi kak je šta kod koga. Dobrodošli u novi video, novi tutorial kako napraviti simple pice. Dosta ljudi vas je to pitalo, pa evo da počnemo. Znači ja sam skidao mod sa interneta, evo ga, ovoga džendira. On nema niti animacije za vrata, pa ću vam pokazati kako napraviti animacije i kako napraviti simple lice. Pa da počnemo, znači skinete mod, raspakirate mod, ja sam to već napravio. Ovoga, što se tiče mod deska, ništa ne trebate raditi. Pa ćemo krenuti sa i3D-om. Dakle, otvorite i3D moda. Create novu kameru, create svjetlo, da bolje vidite naravno. Desni klik prebacite na kameru. E, tako. Sljedeće što trebate, to će biti ubačeno u deskripciju videa, znači import, zove se seeds. Zapravo simple lice, to je player trigger, znači unutar tog triggera možete koristiti simple lice, znači unutar ove kocke, znači izvana i iznutra. To izrežete i zalijepite u AI, gdje vam je AI collision mode. Ako treba malo lijevo desno poštovate, ali ovdje ne treba. Zatim trebate create transform grupu. Dakle, jedna transform grupa. Napišete, ne znam šta god hoćete, ja uvijek pišem s i c kao simple c. Ctrl x, znači izrežete, nađete gdje vam se nalaze vrata. Sad malo kabina, ne, eto. Lijevo desno vrata. Mada ovdje je neko već stavio. Već je bilo korišteno, ali mod nema animacije. Dakle, možemo te iskoristiti, a vi možete tipa tu zalijepiti vašu. Stisnete Ctrl B i kliknete gdje hoćete da vam se pojavi i on vam je tu spavno. Malo ju poštelate i to je to. Dakle, to vam je mjesto, taj trigger, ili ovo, ovoga gdje će vam se pojaviti x. Također možete, ovaj je sad sa vanjske strane, možete duplicirati, opet Ctrl B i stavite ga i sa unutarnje strane gdje hoćete da vam bude x. Dakle, tako. Evo, ja ću sad ovo obrisati jer imam već postojeće, koji su se koristili vjerovatno u Farmingu 19. Ovdje ima. Ima i ovdje. Ovo je zadnji shiver. Da vidimo. Ima i tu. Znači, zadnji shiver ima samo unutarnji simple lice. Dobro, znači to troje, ovo je jedno dijelo, dobro, znači troje, lijeva, desna vrata i zadnji šiber, ok. Sada otvorite XML moda. Kucate koji se crta an, ima, at, i on, s. Nađete animacije. Sljedeće što trebate je napraviti novu animaciju. To možete koristiti stare. Znači kopirate staru animaciju.
čega, zalijepite novu, stavite tipa vrata, ojeva. Dobro, vrata lijeva. Znači ovdje stavljate indeks vrata, ovdje stavljate vrijeme kad počinje animacija, postavit ćemo tu 0.0. Stvari možda 0.1.5. Duration, to koliko animacija traje. Ovo vam je start rod, znači početna rotacija, i ovo vam je end rod, znači završna rotacija. E, sada. Znači, kopiramo lijeva vrata, znači indeks lijevih vrata. Idemo ovaj indeks uzeli, znači indeks lijevih vrata. Start rotacija je 0.0.0, dakle 3.0. Dobro, znači start rotacija je 0.0.0. A vi sad štelate, znači otvaranje, ajde stavit ćemo tu na 75, na 75, vamo je, jel dobro, je, znači dobro su centrirana vrata, dobro, znači stavimo, znači rod y, srednja rod, 75. I zatim vratimo ovu 0. Zatim kopiramo ovo. Vrata desna. Indeks desnih vrata ovaj. Kopiramo indeks. Zamijenimo ovdje. I sa desne strane obično to bude minus 75. Jer se otvara u kontra stranu, ali evo možemo i pogledati, znači y rod minus 75, da, to je to. Stavimo 0. Dalje, zadnji shiver. Ali dobro, tu je centriran. Znači uvijek morate gledati da vam je ovo gdje vam se protjera, u kojem smjeru. Jer ako uzmete ovdje, neće vam se prozor dobro rotirati. Vidite kako će vam se rotirati. Znači mora biti ovdje da se on može pravilno rotirati. Okay. Znači bitno vam je gdje vam se nalazi taj transform grupa centar. Dobro. E, sada uzmemo ovako. Vrata desna. Stavit ćemo prozor. Zadnji, ok, kopiramo taj indeks, početna rotacija je 0.0, završna je, stavit ćemo na 50 tamo. Znači sad ide rotacija x jer se otvara sredina, znači ovdje 0, a vamo 50, da, 50, vratimo opet na početnu, to je to, spremimo i ovdje. E, sada nam treba, dakle možete uzeti se bilo kojeg moda, koji ima simplice, dakle otvorite
XML. Ukucate simplice i sad vam izbaci dio simplice. To kopirate, zalijepite ispod animacija. E, sada vrata, vidite, imate inside trigger, znači unutarnji, outside trigger, vanjski, znači to vam je mjesto gdje vam se treba nalaziti onaj X i s koje strane otvarate vrata ili prozor. E, sad ćemo tu, znači prvo ide simplice, ovo je onaj collision, onaj indeks, znači ona kocka gdje ste stavili Y, player trigger, unutar koje možete koristiti simplice, to zaljepite, znači taj indeks tu. Dalje, vrata, kopirate ime animacije, vrata lijeva, animation name, vrata lijeva. Zatim, za vrata lijeva, ovo je, ovako, ovo je vanjski, znači kopirate vanjski, to je outside, unutarnji. To je ovaj inside, vrata lijeva, tako. Zatim kopirate tu animaciju za vrata desna, vrata desna. Sada te indekse, znači evo IC, ovo je unutarnji indeks, kopirate unutarnji indeks, znači inside za vrata desna, outside za vrata lijeva, no, za vrata desna također. Evo, znači možete vidjeti. Drugačiji su indeksi. Zatim za prozor zadnji. On ima samo inside trigger, znači možete vi staviti da hoćete vanjski da se izvana otvara, ali većinom je samo iznutra. Znači šiber. E, i tu se nalazi IC. Zaljepimo. Tako. I za sada je to. Znači što se tiče XML-a, sada smo sve postavili. Saveamo. Kamera, prebacite na outside kameru. Obrišete ovu kameru koju ste na početku i svjetla napravili. Saveate, znači ne pomičete ovu outside kameru da ju ne razjebete. Zatim mod file koji ste sad editali, prebacite, premjestite u mods, znači mora biti u mapi. Dakle, mapa mora biti ne zipan, nego mapa. Sad otvorite svoju igricu, naravno ako vam Steam ne mora updated. Upalite odmah log, odaberete vaš save ili šta god, gdje testirate modove, nađete sad mod, ja mislim da sam ga prošao i evo, John Deere.
aktivno, dakle čisti logu, nema erora. Stisnite space ili nešto vam nosi intuicija. Ali da, kad radite rade ovdje. Ovo ne rade, zato što smo, to jest nismo. Otvorit ponovo XML. Zato što nismo dobar indeks postavili. Ali kako nismo dobar indeks postavili? A, vrata desna. Desna. Znači greška je bila u jednom slovu save-u. Desna vehicle reload. Reloadamo vozilo. Sada ne znam se radi. Lijeva, desna. Zadnji prozor. Morate paziti oko jedno slovo je vidno, ali možete zato editar puno tarifu, jer samo stisnete gs vehicle reload, ali vam reload ako ne ulazim. I to bi trebalo biti to što se tiče sekvencija, znači skroz jednostavno uopće ne komplicirano. Dakle, morate paziti na ovaj player trigger, da ga isto ne zaboravite dodat. Morate paziti na ime animacije, kao što sam ja sad zezgao. I naravno na indekse, ovisno čega hoćete. Znači, jedno su indeksi animacije, a ovdje idu indeksi, znači mjesta gdje vam se treba nalaziti x za otvaranje vrata. Pod simplice, dakle, mjesto gdje ide x, a pod animacije, znači objekt vrata što se otvara. Pa i to bi bilo to. Ako imate prijedlog za koji sljedeći tutorial, možete napisati dolje u komentarima i mi se vidimo do sljedećeg puta. Pozdrav!